Na ovogodišnjem 13. sajmu stipendija svi zainteresirani studenti ili oni koji će to tek postati mogu se informirati o novim mogućnostima studiranja i stipendiranja. Najpopularnije zemlje za studiranje među hrvatskim studentima su Slovenija i Italija, a na trećem mjestu nalaze se Austrija. Ove godine naglasak je stavljen na jednakost pristupa visokom obrazovanju. Posebno bih istaknula veliki broj 10.000 stipendija za studente koji dolaze iz nižih socioekonomskih uvjeta. To je povećanje za 100% odnosu na raniju godinu. Također novo su 3400 stipendija u području prirodoslovlja, tehničkih znanosti, znači u takozvanom STEM području. Institut za razvoj obrazovanja organizira ovaj sajam s dvije krilatice. Prvo, da visoko obrazovanje treba biti dostupno svima, i drugo, internacionalizacijom do kvalitete u visokom obrazovanju. Što znači da svatko treba imati mogućnost da upiše i uspješno završi studij, a ranjive skupine treba imati mogućnost da imaju javnu financijsku pomoć za studij. Jedna novina je da ove godine dodjeljuju više od 7.500 takozvanih socioekonomskih stipendija, jedna potpuna novina stipendije za STEM područja. Naša zemlja partner je Austrija, to je treća najpopularnija zemlja za akademsku razmjenu za naše studente i nastavnike, i oni predstavljaju, osim visokih učilišta i njihovih studijskih programa u Austriji, koji su doista konkurentni kvalitetom, također studentske stručne prakse u austrijskim IT tvrtkama, i to posebno znači u STEM području, i to je jedna novina sajma. Dakle, danas možete saznati i vidjeti kako u njihovim tvrtkama i u Hrvatskoj i u Austriji možete odrađivati studentsku stručnu praksu i time se osigurati bolje izglede na tržištu rada. Poseban je značaj ove manifestacije za razvoj visokog obrazovanja u Hrvatskoj, jer pridonosi proširivanju sudjelovanja u visokom obrazovanju za sve društvene skupine i povećava međunarodnu mobilnost hrvatske akademske zajednice i potiče izvrsnost studenata. Studiranje u inozemstvu ima svoje prednosti, kao što su primjerice novo iskustvo, promjena stila života i kulture. U sve to studenti steknu brojne vještine, među kojima su lakše prihvaćanje novih izazova i kreativna realizacija ideja. Prihvatljivije vani, znači ljudi će vam malo više biti, ustupit će vam u pomoć, razredi su puno manji, imat ćete privatnog tutora, znači imat ćete uvijek nekoga da vam pomogne u tome svemu. Kad govorimo o stipendijama, onda svakako moramo napomenuti da su one dobar uvod u stvaranje novih poznanstava, temelj za kvalitetnu i sveobuhvatnu razmjenu mišljenja i ideja, i na kraju ključ koji otvara vrata novih poslovnih projekata. Splitsko-dalmatinski župan zatražio je izravnu pomoć od francuske veleposlanice u Hrvatskoj Corinne Miner oko povlačenja novca iz europskih fondova. Mislio sam na, reći ću tako iskreno, kad prijatelj lobira za prijatelja u europskim fondovima, odnosno fondovima pri Europskoj uniji. Francuska je spremna pomoći Hrvatskoj ne samo po pitanju europskih fondova, kulturne i gospodarske suradnje, već i oko preuzimanja predsjedavanja Europskom unijom 2020. godine, poručila je veleposlanica Miner. Za uzvrat traži pomoć oko intenzivnijeg uvođenja francuskog jezika u srednje škole i visoko obrazovne institucije. Važno je to zbog sve većeg broja francuskih turista koji dolaze u Hrvatsku, ali i zbog činjenice kako u Hrvatskoj danas djeluje između 60 i 70 francuskih tvrtki. Zbog toga bi suradnja na svim razinama, pa čak i razmjena hrvatskih i francuskih studenata, zasigurno povećala intenzitet odnosa dviju zemalja. Faire croître encore ces relations économiques et commerciales. Vizija i obrazovanja i širenja znanja jedino se može dogoditi ako iziđete iz svog područja, iz svog okruženja, i kad sagledate drugo. Francuska je jako zanimljiva, poglavito našim studentima povijesti, arheologije, lingvistike. Čak pola milijuna Francuza godišnje posjeti našu zemlju. Veliki dio njih boravi upravo u Dalmaciji. Jačanje turističke infrastrukture važno je za postizanje još boljih rezultata u tom pogledu. Zasigurno još dodatnom izgradnju infrastrukture i u područjima naše županije, gdje je manje, a to je recimo negdje Makarsko primorje, gdje njih ima nešto manje, bi trebalo dodatno poraditi upravo na prijemu turista sa područja Francuske. Oui, absolument. Da, apsolutno. Francuzi smatraju kako je Hrvatska sigurna destinacija. To je jedan aspekt koji ih privlači ovdje, ne samo more, sunce i lijepe plaže. Drugi aspekt je onaj gastronomski, ali kulturna ponuda koja u očima francuskih turista Hrvatsku čini iznimno zanimljivom destinacijom.
Francuska veleposlanica u Hrvatskoj svoju dužnost obavlja zajedno sa svojim suprugom Filipom. Na toj se funkciji izmjenjuju svakih 6 mjeseci. Novost je to koju je francuska diplomacija nedavno uvela. Bitno je da županije surađuju i da zajednički pokušamo ostvariti projekte važne za naše sugrađane. Poruka je sastanka čelnih ljudi Bjelovarsko-Bilogorske i Virovitičko-Podravske županije. Kako se moglo čuti, jedna od brojnih tema o kojima se razgovaralo je izbrinjavanje otpada, odnosno pripajanje tih dviju županija CGO-u Piškornica. Moram reći da smo upravo sa ovog sastanka i ja i kolega Andorović poslali jednu zamolbu za radni sastanak u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike na ruke ministra Tomislava Ćorića. I zapravo bi htjeli da se dvije županije prime, da napravimo jedan radni sastanak i da temeljem odluke Vlade Republike Hrvatske kojem su te dvije županije pripojene CGU Piškornica, vidimo da li je ta odluka, dakle, utemeljena, na koji način će se eventualno provesti. Imamo nekoliko verzija, nekoliko ideja koje ćemo zajednički na jednom sastanku predložiti ministru Ćoriću. Sastanak ćemo pokušati dogovoriti za idući tjedan kako bi sjeli s njim i vidjeli koje su od tih svih opcija, od naših prijedloga, od naših ideja, na kraju krajeva i ono što je zakonski rečeno, najoptimalnije i da se krene u izradu određenih mjera. Prometna izoliranost još je jedan zajednički problem dviju županija. Riješilo bi se to izgradnjom brze ceste od Vrbovca prema Bjelovaru, Virovitici i u konačnici Terezinom polju, no kako se čini, gradnja neće tako brzo početi. On je sada spomenut o strategiji kao jedan od opcija koje se može sagraditi, ali ja vjerujem da mi ne trebamo imati u strategiji prometnog razvitka Republike Hrvatske da to može biti sagrađeno, nego da to mora biti sagrađeno. I mi želimo promijeniti taj status. Nama je bitno da cesta, dakle, brzo dođe do Bjelovara, ali nam je bitno isto tako da dođe i do Virovitice. Potrebna cesta ne samo što se tiče građanstva, već evo, pogotovo i za Bjelovarsko-Bilogorsku županiju, a tako i za Virovitičko-Podravsku, za razvoj gospodarstva, jer ako uzmete da je Virovitica jedini grad u cijeloj Hrvatskoj gdje je udaljen od najbliže autoceste ili brze ceste 80 km, onda dolazimo do saznanja da moramo zajednički nastupiti da bi se ta prometna izoliranost, rekao bih, naše županije i našeg glavnog grada Virovitice poboljšala. U strategiju treba vratiti ono što bismo mi stavili u master plan, a to je poprečna cesta koja povezuje Bosnu i Hercegovinu i Mađarsku preko Hrvatske, poručio je župan Bajs i dodao kako je riječ o nekadašnjoj D5 koja spaja područja iz obje županije. Euro u Hrvatskoj bi se mogao početi koristiti 2022. godine. Krajem listopada očekuje se prezentacija euro strategije. Pa možda bolje dok je kuna. Zašto? Zato što je bolje, navikli smo ljudi na to neg na euro. Ko bude, bit će sve skuplje, bit će nam još gore. Jel da je da? Ja potom mislim da tako, a sad ako smo u euro ne bude. Nemam baš neko super mišljenje. Što mislite da će se dogoditi? Koji drugima? Isto, ništa novo. Ništa što su drugi doživjeli, to ćemo i mi. Naša kuna je sasvim dobra, stabilna što mene tiče. Ja volio da kuna ostane. To je blagodat i toga se ne treba bojati, posebice zbog toga što je život u Hrvatskoj skuplji nego u Europi u prosjeku, a zarade su bitno niže. Dakle, poskupjeti više nema što kada se kuna pretvori u euro. Jedino će se onda znati i bit će se na čistu jer će se računati onako kako se u Europi računa. Dakle, plaćat će se u devizi ili u novcima u kojima se one i zarađuju. Kriteriji za uvođenje eura odnose se na stabilnost cijena, zdrave javne financije, stabilan tečaj. U susjednoj Sloveniji nakon uvođenja eura došlo je do porasta cijena, no narasle su i plaće i mirovine, tako da Slovenci danas imaju 30 do 40% veće plaće i mirovine od Hrvata. Ja mislim da se neće promijeniti puno toga, ali mislim da je vrijeme da se uvede euro. To je trebalo i ranije, s obzirom na to da je sustav u kome živimo vrlo kompleksan i da se živi i da se pokušava slijediti europski trend. Međutim,
ostajemo u nečemu, a to nešto je upravo taj balkanski ili zapravo afrički način plaćanja. Mi ovdje zarađujemo u kunama, plaćamo kredite u eurima, isto tako svi i država kada se zadužuje bilo gdje vani, zadužuje se ili u dolarima ili u eurima. Stručnjaci smatraju kako je visina javnog duga za sada najveća prepreka početku pregovora o pristupanju eurozoni. No da će Hrvatska uvesti euro nikada nije bilo upitno, obzirom da se NATO obvezala onog trenutka kad je ušla u Europsku uniju. Samo je pitanje vremena. U organizaciji turističke zajednice grada Kaštela pod pokroviteljstvom grada, Županije Splitsko-dalmatinske i odgojno-obrazovnih ustanova grada Kaštela, proizvodi od jesenskih plodova preplavili su rivu u Kaštel-Kambelovcu. Jesen u Kaštelima, hvala Bogu, po lijepom vremenu, na otvorenim prostorima grada, već 21 godinu, veliki broj izlagača, puno proizvoda, a ove godine je sa naglaskom na kaštelanska vina. Dakle, osim proizvoda kruha, kolača, slatkiša i svega onoga što mogu vrijedne ruke proizvesti, imamo mogućnost vidjeti sva kaštelanska vina na jednom mjestu. Uz veseli dječji program, klapsku i dalmatinsku pjesmu, dio tradicije donijeli su čuvari baštine Dalmatinske zagore, vozeći se u kočijama kaštelanskih težaka, svirajući i na starim tradicijskim glazbalima i pjevajući ojkalicu, reru i gangu. A delicije spravljene s vinom pripremili su članovi HVIDRA-e Kaštela i učenici s rukovne ugostiteljske škole iz Trogira. Pošto je tema jesen, plodovi zemlje i tako dalje, mi smo se uključili sa jednim vinskim gulašom. Inače, vinski gulaš nije autohtono dalmatinsko jelo, no međutim, to inače se kuha i služi u našem Zagorju, ali eto, pošto je grad Kaštela poznata isto sve više po crnom vinu, crljenku, mi smo se odlučili da danas napravimo jedan dalmatinski vinski gulaš, ne je kao zagorski, ali će biti isto tako dobar. Vrgorački štand privukao je posebnu pozornost, nudeći svoje autohtone delicije. Vrgorac vam donosi biklu kao jednu tradicionalnu mješavinu mladoga vina, kozjega mlika i predstavljamo naše dane bikle, ali predstavljamo i dane dalmatinskog pršuta i vina, pa smo malo donijeli autohtonih vrgorskih vina i naravno dalmatinski pršut po kojem smo daleko poznati. Svi posjetitelji imali su mogućnost donirati i određena financijska sredstva s ciljem prikupljanja novca namijenjenog prihvatilištu za beskućnike u Kaštel Gomilici. Kao sastavni dio ovogodišnje 13. Bučijade, u Ivanić gradu je po prvi put u Zagrebačkoj županiji održana 7. izložba ulja sjeverozapadne Hrvatske s ocjenjivanjem i dodjelom priznanja. 24 proizvođača predala su ukupno 28 uzoraka. 8 ih je stiglo iz Zagrebačke županije, 7 iz Varaždinske i 13 iz Krapinsko-Zagorske. To je samo jedan kontinuirani rad koji se događa u posljednjih 7 godina na području županije. Ono što me posebno veseli je to da su mlade obitelji. Bez obzira što mi nemamo velikih površina i da je dosta bregovito područje, međutim, ovi ljudi su ipak ustrajali u samoj proizvodnji i ono gdje mi kao županija pomažemo i kroz mjere ruralnog razvoja, ali prije svega na promociji. Jer oni imaju odličan gotov proizvod, izvrsnu kvalitetu. Bučino ulje ocjenjivalo se u dvije kategorije. Hladno prešana bučina ulja i nerafinirana bučina ulja proizvedena prema tradicionalnom postupku. U obje kategorije zlatnu medalju osvojio je Mladen Cesarec iz Krapinsko-Zagorske županije. Pa, znači mi puno, super je to za promociju i da je konačno nagrađena ovoga kvaliteta ulja. Prošle godine sam za hladno prešeno osvojio veliko zlato, za toplo prešeno brončanu medalju, ova godina eto, za ovo dva ulja zlatna medalja i puno mi to znači kao priznanje za kvalitetu. Posebnost ove izložbe je i prvo predstavljanje zadruge Crna kap, osnovane na inicijativu Udruge proizvođača bučinog ulja Hrvatske, a čija je prioritetna djelatnost proizvodnja bučinog ulja vrhunske kakvoće, marke Premium, za koju je zadruga primila priznanje. Želimo zapravo ujediniti sve zajedno da pričaju o kvaliteti, da pričaju potrošačima o kvaliteti, da stvore svjesnost ljudi
o tome što oni zapravo kupuju, što se nalazi na policama i koja je korisnost bućnog ulja. Samo na području Zagrebačke županije više od 300 gospodarstava uzgaja ovu kulturu na površini od 200 hektara. Za sve njih važna je promocija koja bi za bućino ulje trebala biti na puno više razini nego što je danas. Prije svega da ljude upoznamo sa onim što time, ako koristimo bućino ulje, dobivamo u zdravstvenom smislu. I ja se nadam da ćemo zajednički i kroz zadrugu, ali i kroz pomoći svih tri županije koje trenutno sudjeluju, pripomoći da se za bućino ulje sazna puno više. Nadam se kroz zadrugu da i proizvodnja bude još veća i kvalitetnija i time smo postigli onaj cilj koji želimo, da dobijemo i gospodarske, ali i zdravstvene efekte. Zagrebačka, Krapinsko-zagorska i Varaždinska županija primjer su kako spoj tradicije, prirodnih predispozicija, marljivog rada, proizvođača zajedno sa suvremenim tehnološkim trendovima mogu dati sjajne rezultate koji su prepoznati u Hrvatskoj, ali i na stranim tržištima. Od sljedeće godine ovoj će se izložbi ponovno priključiti i Međimurska županija. Neizvjesna utakmica između dvaju podjednakih ekipa na kraju je otišla na stranu domaćina. U prvom su dijelu i domaćini gost imali podjednak broj prilika, a igra se uglavnom odvijala oko sredine terena. Tek su obje momčadi suparničkim vratima priprijetile iz prekida, a na odmor se otišlo bez pogodaka. Pa nije bilo lako, prije svega mi smo se dobro pripremili, trenirali smo naporno cijeli tjedan za ovu utakmicu, znali smo da će biti teško, na kraju uz malo sreće smo mi pobijedili. Bija je penal, da nije bio penal vjerojatno ne bi bilo ništa, ali treba imati malo sreće. U drugo poluvrijeme obje su ekipe krenule sa više želje da osvoje sva tri boda, a na pogodak se nije trebalo dugo čekati. Naime, u 7. minuti nastavka, nakon gužve u kaznenom prostoru gostiju, pomoćni sudac zbog navodnog igranja rukom u 16-tercu gostiju signalizira 11-terac glavnome, koji u nedoumici ipak pokazuje na bijelu točku. Miran u izvođenju najstrože kazne bio je kapetan Dalmatinca Duje Popovića, na kraju se pokazalo kako je to bio jedini zgoditak na utakmici koji je domaćinima donio i sva tri boda. Moglo je bolje, ali ekipa je bila jaha, pa je bilo dosta teško. Eto, pobjedili smo, pa na ništa da rečeno, odlično smo igrali i oni su svaka časa, pobjedili smo. Nakon primljenog pogotka gosti iz Tobreča počeli su pritiskati domaćina, te se posljednjih pola sata utakmice igralo na polovici Dalmatinca s te kojim izlaskom preko centra. Gosti su pokušavali na sve načine te su stvorili nekoliko izglednih prilika za postizanje pogotka, međutim lopta jednostavno danas nije htjela u mrežu. Doduše, zatresla se mreža domaćina nakon slobodnog udarca gosti iz Tobreča u posljednjim sekundama utakmice, ali glavni djelitelj pravde poništa pogodak zbog navodnog prekršaja na braniću Dalmatinca, te domaćin upisuje minimalnu pobjedu i osvaja sva tri boda. Oni su nas pritiskali krajem prvog poluvremena i na kraju smo mi u drugom poluvremenu bili bolji, ali eto, nismo imali sreće. Iz penala smo primili gol, sudac je sudija ruku koja praktički nije ni bila, ali i teren je težak pa mi nismo mogli igrati kao našu igru. Odavno nismo imali ovakvu momčad, zadovoljan sam od kad smo god počeli. Momčad se sastavila od dva kluba i stvarno vi igramo. Igramo dobro, a ponekad kad ne ide, ne ide, a ovom utakmicom sam vrlo zadovoljan jer smo pod teškim pritiskom uspjeli zadnjih 20 minuti stisnuti protivnika, ali eto, nije išlo. Ovom pobjedom Dalmatinac je stigao do 14 bodova, dok je Primorac ostao na dosadašnjih osvojenih 12. U sljedećem kolu Primorac u Stobreću dočekuje Dugopolje, a Dalmatinac će odmjeriti snage sa momčadi iz zadarskog predgrađa Dalmatincem Crno.